Evo, hvala lijepo, pozdrav još jedan put svima. Kad govorimo o rekonstrukciji vlade, nitko ne spominje ministricu poljoprivrede, a mislim da bi itekako trebalo spominjati zbog nesposobnosti. Prošli ministar je otišao zbog sumnji u koruptivna djela, ova ministrica trebala bi otići zbog nesposobnosti. Jer opskrba hranom i poljoprivreda je izuzetno bitna stavka i tema u svjetlu krize u Ukrajini, ali i agrometeoroloških prilika. Divljanje cijena se nastavlja unatoč smanjenju PDV-a i samo ću vam citirati naslovnicu jednog dnevnog lista od jučer. Unatoč smanjenju PDV-a, bijeli kruh je 15 kuna, srdela 35, a ulje 20. Za hrvatske građane, od kojih jako veliki broj već živi na rubu siromaštva, ovakva poskupljenja su jednostavno neodrživa. No, vratimo se na poljoprivredu. Agrometeorološke prilike do sada bile su katastrofalne. Hvala Bogu, sada pada kiša, no i dalje imamo velike oscilacije u temperaturi i dalje postoji mogućnost da će agrometeorološke prilike biti loše do kraja godine, odnosno da neće polučiti onake rezultate kako bi trebala, da neće se odraditi sjetva kako treba i slično. Repromaterijal, tu prije svega mislim na mineralna gnojeva, ali i ostale repromaterijale u poljoprivredi je već prije, nevezano za ovu krizu, poskupio, barem za duplo, neki i troduplo, četveroduplo i više puta. Također Petrokemija, naš najveći proizvođač mineralnih gnojeva, je prestala sa proizvodnjom zbog krize u Ukrajini i opskrbe plinom, odnosno cijene plina. U istom trenutku državno poljoprivredno zemljište, jako velike površine, su još uvijek neiskorištene. E sada, kada to sve zbrojite, loše agrometeorološke prilike koje se popravljaju, ali još su daleko od idealnih, skupi repromaterijal i neiskorišteno zemljište. To vam je sve recept za katastrofu, odnosno recept za jako, jako lošu godinu. Ako je sjetva slaba, ako na tržištu postoji manja količina žitarica, uljarica i tako dalje, tada se automatski povećavaju cijene. Prema tome, nećemo biti samodostatni u količinama ako se ovakve prilike nastave. Ja ne kažem da će se one nastaviti, nadam se da neće, ali ono što je indikativno je da Ministarstvo poljoprivrede pasivno promatra što se događa i ne poduzima gotovo ništa. Također, druga tema za koju je i neizravno zapravo odgovorno Ministarstvo poljoprivrede su državne robne zalihe. Još uvijek ne znamo koliko i kojih artikala imamo na zalisi. Sjetit ću vas samo i loših iskustava sa državnim zalihama od prije, kada su navodno silosi bili puni, a zapravo smo otkrili da su puni samo pri vrhu, a da je ostalo prazno. Vlada je doduše odlučila dopuniti robne zalihe sa određenom količinom novaca, konkretnije 600 miliona kuna, ali tek nakon početka rata u Ukrajini, tek nakon što su cijene počele divljati i pitanje je do kakve će robe i po kojim cijenama, odnosno koje će količine uspjeti kupiti. Jer na kraju dana želimo poručiti hrvatskoj javnosti da ukoliko godina zaista bude loša, iako se nadamo da neće biti, ukoliko vlada nastavi ne vući poteze, odnosno vući ih retroaktivno i prekasno, nažalost kune i eure nećemo moći jesti.